Kaća, gdje god se ti pojaviš, ovo se napravi. Da, naravno, čuš. Da čuš. Kako si zadovoljna nastupom? Pa, prezadovoljna. Sviđa mi se kako sam otpjevala i očekivala sam to. Je li bilo treme? Nije. A ko je bio zadužen za izbor ove ruske romance? Pa, moj tata je došao na ovu ideju i ja sam se naravno složila sa njim, jer sam već nastupila sa ovom pjesmom na jednom takmičenju i tu sam pobjedila i išla sam za Moskvu. Svaka čast. Znaš li da ukoliko pobjediš na ovom takmičenju dobijaš silni novac? Šta bi ti uradila sa tim novcem? Šta bi uradila sa novcem? Pa ne znam. Kupila bi kuću ili tako nešto. Životinje. Životinje. Tako. Voli životinje, jel? Obožavam. Htjela sam kad sam bila manja da budem veterinar. Ali sad već ćeš da budeš pjevač. Da. A koji su tvoji pjevački uzori? Moji pjevački uzori? Pa... Objasnim što je to. Pjevački uzori, na koga se ugledaš, na koga se, koji tvoji omiljeni pjevači? Aha, pa moja omiljena pjevačica je Beyoncé i stalno preko interneta, preko YouTube-a slušam o njenom životu, o njenim pjesmama, a omiljenog pjevača nemam. Znaš li Beyoncé pjesmu Halo? Znam, ali mi se baš ne sviđa, baš puno ta pjesma, zato što svi jednostavno pjevaju. Aha. Da. A koji ti voliš najviše? Pa ima nekoliko, Listen i Favor a Boy, ne znam, te su mi dvije najviše. Možemo kratko da čujemo neki dio pjesme koji ti najviše voliš Beyoncé? Pa ne znam. Listen to the song here in my heart, a melody, a star, but can't complete. Listen to the sound from deep within, it's only beginning to find release. Znači svaka ti čast. Što ćemo čuti sljedeći put ukoliko prođeš? Pa ne znam, mislim si dalje. Misliš se da će li ponovno bude nešto rusko? Neće biti rusko, na engleskom će biti sigurno. Engleskom, znači pokrivamo čitavo svjetsko tržište. Da, točno tako. Kaća, vidimo se ponovo i srećno u izboru. Baš, hvala. Ćao. Ćao.